Predstavnici udruženja Pomoć za mladi život iz Langenhagena u saradnji sa Klubom za promociju zdravlja Bijeljina posjetili su Bijeljinsku bolnicu Sveti Vračev i tom prilikom uručili značajnu donaciju pedijatrijskom odjeljenju, aparate za inhalatornu terapiju kod djece namijenjene za liječenje infekcije disajnih puteva. Ovo su aparati koji će koristiti našim malim pacijentima. Mi imamo takvih aparata, ali uvijek su to aparati koji su korisni, koji će pomoći i u ovo vrijeme respiratornih infekcija značajno pomoći da se terapija koja se na ovaj način ordinira pacijentima bude još efikasnija, još bolja i na zadovoljstvo naših pacijenata. Trećina naših liječenih pacijenata ima infekcije disajnih puteva. Tako da su nam ovi aparati u širokoj primjeni, svakodnevno ih koristimo na našem odjeljenju i svakako da nam je ova pomoć dobro došla jer se ti aparati zbog široke upotrebe imaju svoj vijek trajanja, kvare se, a naravno u ovim zimskim mjesecima kad je povećan broj infekcija disajnih puteva, ta pomoć nam je itekako dobro došla. Predsjednik udruženja Željko Dragić i profesorica iz Langenhagena Kristijana Binem izrazili su zadovoljstvo što su ponovo u Bijeljini i imaju mogućnost da uruče ovaj poklon. Nakon uručenja donacije podijelili su i novogodišnje paketiće mališanima koji leže na pedijatrijskom odjeljenju. U ime organizacije Pomoć za mladi život, gospođa Kristijana Bine i moja malenkost smo stigli ovdje u Bijeljinu da donesemo mali poklon za dječje odjeljenje grada Bijeljine ovdje u ovu bolnicu. Mnogo nam je drago da smo posle nekoliko godina ponovo ovdje i da smo došli danas i da možemo da uručimo taj mali poklon vama i nadam se da će svima to dobro doći i hvala još jednom za srdačno gostoprimstvo što smo Kristijane Bine i ja ovdje dobili. Dr. Maksimović se ovom prilikom zahvalio svim građanima, privatnim licima i humanitarnim organizacijama, ljudima dobre volje koji su u vrijeme praznika poklonili različite poklone pedijatrijskom odjeljenju, a željeli su da ostanu anonimni.